poštovani gledalci, još malo snimka za moje najvrednije fanove. Jer sam mnogo bogat i moji fanovi vole kada sam ja bogat i kada sam mnogo moćan čovjek. Ne znam da li sam smršao ovdje, ali ovdje samo jedan papaju, ananas i još neki dragon's fruit i njihovo neko voće. Tako da se nadam da ću malo skinuti kilaže ovdje kako bih mogao kasnije kada budem se vratio u Srbiju da napravim najnoviju pripremu, a to će biti malo da odemo do Šangaja, Severne i Južne Koreje, da vidimo šta se tamo dješava. Evo ovdje se kupamo, ovdje je jako stvarno. Ja sam prvi dan došao ovdje da piće ovaj kafić. Ovaj restoran jako je skupo, ali za nas je sve jeftino ovdje, jer smo najbogatiji. Ovdje su uvijek i lordovi, neke face, ali svi su smješni za nas. Svi su nas za nas, kisela voda. Jer vidite koliko sam smršao. Ovdje idemo na plažnicu, malo ovo ono. Ovo moramo za naš Instagram facu da snimimo. Najbogatiji su, yeah!